vodila me pjesma na sve strane svijeta. Putovala sa mnom uvijek vjera sveta. Daleko u tuđem kraju, a mislima u zavičaju, domu mom jedinom. Ako ima tako lijepo plavo more, te ravnice zlatne i planinske gore, nema mi na tuđoj grudi običaja mojih ljudi, doma mog jedinog. Jednom kada život moje oči sklopi, kamenom me pokri, neretvom poškropi, uz križ mi napiši, večarina ova voljela je pjesmu i zemlju pradjedova. Jednom kada život moje oči sklopi, kamerom me pokri, neretvom poškropi, uz križ mi napiši, večarina ova voljela je pjesmu i zemlju pradjedova. Drage Vioničanke i Vioničani, dragi žitelji općine Čitluk, cijenjeni gosti uzvanici, dragi prijatelji našeg mjesta domaćina Vionice, dobra vam večer, dobrodošli na ovo prelijepo igralište, dobrodošli na tradicionalne 10. međunarodne večeri folklora Vionica 2021. Ja vas molim jedan veliki pljesak za sudionike ovogodišnje manifestacije. Prije svih to su članice i članovi Hrvatskog kulturno-umjetničkog društva Sveti Marko. Bravo, bravo. Bože, koliko ih ima, je li itko kod kuće ostao? Nije niko, neka, hvala Bogu, neka ih još više bude. Bravo, bravo. Eto, pozdravimo i Hrvatsko kulturno-umjetničko društvo Domanović iz istoimenog mjesta. I za njih jedan pljesak dobrodošlice. Momci i djevojke zapeti ko puške za nastup. Neka, hvala Bogu. Ima li tu i složnih bećara? Ima, pa onda ih pozovimo. Složni bećari iz Čitluka. Bravo, bravo. Ne, nije stvar u količini, nego u kvaliteti. Evo, mojih dragih prijatelja, članica i članova kulturno-umjetničkog društva Rudine, Župa, Vidoši, jedan pljesak iza njih. Iz Livna stigoše ponosne djevojke, pogledajte ih. A za njima momci, stasiti i čestiti. A iz daleke, ali srcu nam bliske Republike Sjeverne Makedonije stiže kulturno-umjetničko društvo Ilinden iz Struge. Ubave devojke. Nemojte mi zamjeriti, ipak Slavoniju nosim u srcu i na srcu, pa jedan posebni pljesak za moje Bocanjevčanke i Bocanjevčane, jedan veliki pljesak za Kučo Kadija iz Bocanjevaca, iz ravne, plodne Slavonije.
Bravo, bravo. Još jedan veliki, veliki pljesak za sve sudionike večerašnjeg programa. Večeras to tek počinje, sutra kad se zahukta, bit će veselo, bit će razigrano, raspjevano. Drage moje, dragi moji, evo, posebno mi je zadovoljstvo da ste mi pružili čast da budem dionikom ovog vrlo kvalitetnog i hvale vrijednog događanja, ove, kako i tu piše, 10. međunarodne večeri folklora, Vionica 2021. Čujte, 10 godina i društva, ali i ove manifestacije, vrijeme je kada se mogu rekapitulirati neke stvari, kada se može izanalizirati, vidjeti koliko je to uspješna manifestacija i ja moram odmah potvrditi, zaista je uspješna. Jedan veliki pljesak za našeg Damira, zaista Damire, svaka čast. Damir Mandarić, vizionar je bio 2011. godine kada je pokrenuo i kada je osnovao kulturno-umjetničko društvo, a odmah kada je već i osnovano, krenulo se i sa ovom hvale vrijednom međunarodnom, nije smotra, ali večer folklora. Ja sam ga pitao danas, Damire, nisi nikako nazvao tu manifestaciju? On kaže, nisam, Branko, ali eto, iz godine u godinu, Maja kaže, nema veze, nije važan naziv, važan je sadržaj. Važno je to da dolaze ljudi s puno ljubavi, s velikim srcem, sa željom da od zaborava sačuvaju ovo što smo naslijedili od naših starih i da to prenosimo na generacije. I posebno sam zadovoljan što imamo jako puno mladih ovdje večeras i što će ih biti još i više. A kad smo razgovarali, kaže on meni, Branko, malo sam to ja brojio, prebrojavao, 98 društava je kroz ovih 10 godina bilo ovdje iz 13 država sa raznih kontinenata. To nije mala stvar, to zaslužuje još jedan veliki pljesak, ali i za našu općinu domaćina koji su uvijek širom otvorili vrata da bi ugostili što je moguće bolje i ugodnije ove naše drage prijatelje, čuvarice i čuvare tradicije i tradicijske kulture. Ja mislim da sam ja puno govorio za početak, a imamo mi našeg domaćina ovdje koji će nas pozdraviti. Molim gospodina Marina Radišića da dođe na pozornicu, pozovite ga, pozdravite ga, da poželi dobrodošlicu svima nama koji smo večeras ovdje dionici ovog prekrasnog kulturnog događanja. Dobro vam večer svima i sve vas pozdravljam u ime svih djelatnika općine Čitlu kao i svoje osobno ime. Na samom početku jedna velika čestitka Hrvatskom kulturno-umjetničkom društvu Sveti Marko s Vionice na organizaciji 10. međunarodne večeri folklora ovdje u Vionici, isto tako na 10 godina uspješnog djelovanja i na svemu onome što su učinili za promociju kulture, promociju Vionice, promociju našega Brotnja. Isto tako zahvaljujem se svima onima što su večeras došli ovdje, svim društvima i onima što su od prvoga susreta, kao i onima što su po prvi puta ovdje, a ovi što dolaze od samoga početka, oni su mogli da se uvjere ovdje u gostoljubivost Vijančana. Isto tako, ovi što prvi puta dolaze ovdje, vjerujem da će vidjeti kako Vionica ovdje ugošćuje svoje goste i da će oni ponovo doći ovdje. A evo ove godine je jedna posebna čast na 10. godišnjicu održavanja. Ovdje imamo i voditelja Branka Uvodića koji je sigurno učinio najviše na promociji kulture, kulturne baštine i njegova emisija Lijepom našom. Evo, kao što ste vidjeli i sada Hrvatska televizija popunjava program, sigurno nešto što je značajno za kulturu, a drago mi je da je večeras ovdje s nama. Na kraju svima vama želim da se ovdje ugodno osjećate, da ponesete lijepe utiske odavde, a Kulturno-umjetničkom društvu Sveti Marko Vionica želim mnogo uspjeha u njihovom daljnjem radu. Hvala vam. Hvala lijepa, načelniče. Evo, mi ćemo pozdraviti u ime domaćina i sve one koji su sa svojim čuvaricama i čuvarima folklora i tradicije došli u Vionicu, predstavnici društvenog i političkog života, a posebno bih pozdravio moju dragu prijateljicu,
dugogodišnju suradnicu i čuvaricu tradicije i tradicijske kulture, pjesnikinju, gospođu Janju Čeliković, molim jedan veliki pljesak. Ja uvijek citiram njezine stihove jer su mi se urezali u pamćenje. Kaže, ne stidi se rubinu navući, u njoj srce jače će ti tući. Osjetit ćeš minula vremena, ruku moju kojom je vezena. Da bi prošlost našu sačuvala, svoju mladost u nju sam utkala. Eto, hvala ti, Anjo, i na tim stihovima i na svemu što si radila i što ćeš još raditi za tradiciju i tradicijsku kulturu. Čuo sam da su ovdje iz Crne Gore predstavnici i sve pozdravljam. Pozdravljam prvo sve vas koji ćete zajedno s nama uživati. Vi folkloraši, malo se odmorite, malo pričekajte početak svoga nastupa i mi ćemo za koji trenutak započeti sa nastupima i ovom našom međunarodnom folklornom večeri, 10. po redu jubilarnom. Hvala vam lijepa. Ajmo domaćini, odmah se pripremiti, nemamo vremena za gubljenje i dangubljenje. Što bismo rekli o našim dragim domaćinima, vi to, vjerujem, svi dobro znate kada je u pitanju Hrvatsko kulturno-umjetničko društvo Sveti Marko iz Vionice. Počeli su entuzijasti 2011. godine. Pokušali su i, hvala dragom Bogu, uspjeli osnovati kulturno-umjetničko društvo Sveti Marko Vijanica. Osnivanje društva je poput lavine pokrenulo dosta pozitivnih stvari za opću dobrobit kako sela, tako i naše općine, poručuju oni. Pjevanje, plesanje, čuvanje tradicije i običaja postalo je dio svakodnevnog života svih članova. Još jednom moram tu spomenuti, pod vodstvom predsjednika društva, gospodina Damira Mandarića, s posebnim osjećajem širom BiH, Hrvatske, Makedonije, Crne Gore, Srbije, Albanije, Poljske i Njemačke čuvaju i promoviraju vrijednosti koje su od pamtivijeka bile najveće bogatstvo. U ovih 10 godina društvo je sudjelovalo na mnogim manifestacijama, humanitarnim koncertima. 3 puta sudjelovali su na snimanju poznate televizijske emisije Lijepom našom i Mostovi kultura u Benkovcu, Ljubuškom Jajcu. Zatim snimali su i izdali CD, nosač božićnih i uskrsnih običaja. Volim Brotnjo, također nosač zvuka na koji su posebno ponosni. Ugostili su 3 nacionalna ansambla, ljudi. To se nikada u povijesti nije dogodilo da su 3 najbolja folklorna ansambla nastupila na jednoj pozornici istu večer, a to je bio folklorni ansambl narodnih plesova i pjesama Hrvatske Lado, zatim Kolo iz Srbije i Tanec iz Makedonije. Ovi naši čekaju za nastup, a ja se raspričao, puno toga mi tu piše, ali ja ću malo preskočiti jer puno toga smo već rekli. Voditelji društva su Jure Miloš, Dragan Ivanković i Ivan Barać. A program koji ćemo večeras vidjeti, prvo najmlađi, najmlađi članovi društva, dječje pjesme i igre, srednja skupina pjesme i igre Zapadne Hercegovine, ženska pjevačka skupina, prvi samostalni nastup, tu ćemo trebati malu potporu vašu, bit će tu brojke, zatim starija ženska skupina Bećarac, te velika folklorna skupina pjesme i igre Zapadne Hercegovine. Dame i gospodo, Hrvatsko kulturno-umjetničko društvo Sveti Marko Vionica.
Nemojte biti škrti, zaplješćite. Bravo, bravo, najmlađi, najslađi.
Bravo, bravo, ne štedite dlanove, zaplješćite, srednja skupina, pjesme igre Zapadne Hercegovine. I otkriću vam tajnu, prvi puta igraju uz diple, uz pratnju glazbenu. Eto, bila je to premijera, odlični su. Bravo, bravo, još jednom pozdravimo i ispratimo budućnost vioničkog folklora. Ohrabrenja, malo pljeska za kuražu. Ajmo, djevojke, ajmo. Gizdave jesu, sad ćemo vidjeti da li tako i pjevaju. Brojke. Ali tu nemate mikrofona. Još malo onda odite napred na ovaj širokopojasni mikrofon da vas čujemo bolje. Bravo, bravo, evo, bila je to premijera, bio je to prvi veliki nastup, javni nastup, svaka čast. Bravo, bravo. Eto, ne morate ovdje u Vionici brinuti za budućnost čuvarica i čuvara tradicije, folklora i tradicijske kulture, a sad će ove naše drage, malo iskusnije prijateljice zapjevati Bećarac. Starija ženska skupina. Pivaj grlo, pa kako ti
Bravo, bravo. Neću reći starija, iskusnija ženska skupina otpjevala je Bećarac, hvala lijepa. A sada velika folklorna skupina pjesme i igre Zapadne Hercegovine. Uživajmo svi zajedno.
Bravo, bravo. Hrvatsko kulturno-umjetničko društvo Sveti Marko Vionica. Moram vam reći, vraćale su mi se slike sa snimanja serijala Lijepom našom i Mostovi kultura, gdje su s ponosom predstavljali svoj čitluk i svoju vionicu. Eto, hvala im lijepa i vjerujem da ćemo nastaviti više nego dobru suradnju. Hrvatsko kulturno-umjetničko društvo Sveti Marko Vionica. Dekantere, i to najsjajnijeg sjaja, platinaste dekantere za autohtone sorte, za žilavku i blatinu. A Hrvatsko kulturno-umjetničko društvo Domanovići osnovano je 2006. godine. Broje oko 70 članova, njeguju običaje Hrvata konjičkog i dubravskog kraja kroz bećarsku i folklornu sekciju. Članovi društva svake godine organiziraju folklorne susrete povodom proslave patrona župe Svetog Josipa Radnika uz koju i djeluju. Nastupali su i u serijalu Lijepom našom. Predsjednica društva je gospođica Ivana Šimunović. A što će izvesti? Ženski bećarac dubravskog kraja i napoj ovce čuva Marica. Nešto sam krivo pročitao, ali kako bilo da bilo, bit će jako, jako lijepo, sasvim sigurno. Hrvatsko kulturno-umjetničko društvo Domanovići. Gori bez plamena.
prije. A ja sada molim jedan veliki, veliki pljesak za naše drage, neću reći goste, nego prijatelje iz Sjeverne Makedonije, Kud Ilinden iz Struge. Formiran je 1983. godine i od samih početaka radi na čuvanju tradicije i običaja makedonskog naroda. Centar za kulturu braća Miladinovci je zaista ustanova koja brine o mnogo čemu drugome osim o folkloru, ali nećemo sada o tome. U svoje dugogodišnjem postojanju društvo je posjetilo gotovo cijelu Europu, osvojilo veliki broj nagrada i priznanja. Ima preko 250 aktivnih članova koji su podijeljeni u 7 igračkih grupa, pjevačku grupu i orkestar. U svoj fundus nošnji, dobro slušajte ovo, imaju 15 originalnih etnografskih nošnji iz raznih cijelina Makedonije i s tim su posebno ponosni jer gotovo kažu da su i jedan mali etnografski muzej. Ja neću više puno pričati, ovu pozornicu ćemo prepustiti njima. Kulturno-umjetničko društvo Ilinden, Struga. Dana bere, crno
Bravo, bravo. Ovo je njihov 5. nastup na Međunarodnoj večeri folklora u Vionici. Meni se čini kad ih ovako gledam da ove mlade Makedonke i Makedonci prije nauče igrati nego hodati. Svaka čast, to je nevjerovatno kako plešu, kako su muzikalni. Svaka čast. Dobro nam došli još jednom. Molim jedan pljesak i poziv za naše složne bećare koji nastupaju od 2010. godine s ciljem druženja, održavanja i očuvanja broćanske tradicije. Ova grupa djeluje na području općine Čitluk, a i šire gdje kroz razna druženja i događanja dokazuju svoj identitet i postojanje. Ovom prilikom predstavit će se s nekoliko bećaraca iz broćanskog kraja. Eto, to su negdje kao moji vukšićki bećari, vole pjesmu, vole druženje, vole čašu dobrog vina i fetu pršuta, jel tako? Naravno, idemo, izvolite.
Danas se ženi u Livnu. Oni su bili pozvani u svatove, ali su rekli, Mate, oprosti, znam da nam nećeš Bugatija pokloniti, a svoju ljubav će nam pokloniti Vioničanke i Vioničani i idemo mi na našu međunarodnu večer folklora. Jesam ja to dobro rekao, Josipe? Eno, predsjednik Josip Perković pokazuje meni da je sve dobro rečeno. Evo, oni u svom društvu, koje je osnovano daleke 2010. godine, imaju mušku i žensku pjevačku skupinu, folklornu skupinu. Svoje prvo javno pojavljivanje kud Rudine župa Vidoši imao je na blagdan Uskrsa 4. travnja 2010. godine u župnoj crkvi u Vidošima. Nakon toga kud je imao brojne nastupe, redali su se nastupi i gostovanja. Meni bi sad trebalo jedno 5 do 10 minuta da ja vama to sve kažem gdje su bili, a ono na što su iznimno ponosni je 5 nastupa u serijalu Lijepom našom i jednako tako Mostovi kultura. Nastupali su i zaista na velikim smotrama folklora, ne znam koliko puta u Vinkovcima, u Đakovu i tako dalje. Eto, pokazuje on, ovak se 3 pokazuje. I što ću vam reći, nego da ćemo uživati u njihovom nastupu i večeras. Kulturno-umjetničko društvo Rudine župa Vidoši.
Bravo, bravo. Kud Rudine Župa Vidoši još da kažemo da je umjetnički voditelj Mirko Perković, a ono na što su posebno ponosni da su organizirali 6 međunarodnih ocjenjivačkih smotri izvornog folklora koje su se održavale na blagdan Velike Gospe pod nazivom Gospojina. I kažu da šećer dolazi na kraju, ne znam zašto, valjda zato što je to iz Slavonije. Slavonija jedina ima šećerane tamo, jel tako? Iako nisu tamo gdje ste vi, otkuda ste vi, ali jedan pljesak za naše članice i članove Kulturno-umjetničkog društva Šokadija Bocanjevci. Nigdje bez barjaka, tako je. Osnovani su 86. godine. Od tada neprestano djeluju u dječjoj, odrasloj, plesnoj, zatim tamburaškoj te ženskoj vokalnoj skupini Bocanjevčanke. Godišnje obilježe gotovo sva značajnija događanja. Nastupali su po raznim smotrama, festivalima u Hrvatskoj i okolnim zemljama, Austriji, Mađarskoj, Rumunjskoj, Grčkoj, Bosni i Hercegovini. Njeguju plesove Slavonije, Baranje, Zagorja, Bilogore. Posebno su ponosni na trodnevnu manifestaciju Bocanjevci Alajste Milina, u sklopu koje održavaju Međunarodni festival ženskih vokalnih sastava u a kapela višeglasnom pjevanju Kad zapjevam ja i moja druga, te međunarodnu smotru folklora. Večeras će se predstaviti izvornom koreografijom Slavonije. Voditelj plesne skupine Tajana Šimošić, a predsjednik Saša Piškorjanac. Kulturno-umjetničko društvo Šokadija iz Bocanjevaca.
Bravo, bravo. Tamburaši, jedno malo iznenađenje. Janjo, ima jedna pjesma koju ja volim, a ovi dečki je znaju svirati. A ja ću je pokušati otpjevati za sve vas. Evo, da ne kažete da mi Slavonci nismo velikog srca i široke duše, pa sad ćete čuti jednu od najljepših slavonskih pjesama. Kroz plavu i hladnu seosku zoru usnulim šorom lelujam sam. Predamnom igra i drumi šljiva i šor je pijan, al neko ja. Zbog jedne žene ja noći gubim, a ona drugom dala je sve. A to što noću rakiju pijem, viruj mi Dado, nije zbog nje. Večeras opet ja ću do križa i znam da tamo opet su svi. Kada se smrači doće i ona i kao uvijek bit će sa njim. Zbog jedne žene ja noći gubim, a ona drugom dala je sve. A to što noću rakiju pijem, viruj mi Janjo. I onda dođe bolna istina. I sutra ću zorom, ponovo šorom, predamnom opet igrat će sve. Možda ću Janjo i pijan biti, al neće to biti, neće zbog nje. Zbog jedne žene ja noći gubim, a ona drugom dala je sve. A to što noću rakiju pijem, viruj mi Dado, nije zbog nje. Zbog jedne žene ajmo dečki. Ja noći gubim, a ona drugom dala je sve. A to što noću rakiju pijem, viruj mi Dado, nije zbog nje. Viruj mi Dado, sve je zbog nje. Bravo, bravo, hvala vam lijepa. Moje dame i gospodo, ovo smo bez probe otpjevali, jer kažu momci da je bećar biti lako, bio bećar svako. I rekli su Branko svaka čast, bez probe smo otpjevali. Hoćemo još jednu? A? Neću ja pjevat, vi sad. Damir, još ti, sad će Janja moja nešto reći. Janjo, dođi tu da te ljudi vide. Jedan veliki pljesak, gospođa Janja Čeliković, čuvarica tradicije, tradicijske kulture, zaslužna za mnoge lijepe stvari. Prije svega to je baranjski bećarac koji isto ima lijepu tradiciju, 26 godina, čini mi se.
čuvamo od zaborava ljepotu tradicijskog ruva, ali jednako tako i pisane i otpjevane riječi. Belišćanska zlatna jesen, to je smotra folklora, međunarodna također, eto, i tu se razmjenjuju iskustva i gostovanja, stiču se nova prijateljstva i nova poznanstva i eto, gospođa Janja ima potrebu pozdraviti sve vas i nas ovdje. Hvala ti, dragi Branko. Dragi prijatelji, ja zapravo nisam razmišljanja bila da ću se i osobno obratiti vam svima. Međutim, moj dragi prijatelj Damir, sad se izgubio. Jednostavno, gdje si Damire? A ne, to je Branko. A Damire, dođi Damire. Znači, možeš da dođi Branko na ovu stranu. To su ljudi koji su zaslužni zapravo što radimo mi u kulturi. Prvo, volimo jako ljude, volimo tradiciju, običaje, volimo sve ono što čini ljepotu hrvatskog naroda. Od dragog Boga nam je dano da se volimo, poštujemo, vjerujemo, a vi ste upravo centar svijeta. Ja sam danas došla u Međugorje, u Vionice. Prvo sam napunila baterije i izmolila se Majci Božjoj da mogu pogledati ljudima dalje u oči. Što znači? Volite se ljudi, poštujte se, razmjenjujmo kroz ovakva kulturna sadržaje, posjećujemo se, međusobno dolazimo jedni drugima. Ako kažemo, Branko zapravo je rekao, da kroz brojne manifestacije smo povezali Hrvatsku, Bosnu i Hercegovinu i druge nam zemlje u regiji, a i šire. Znači, sva ljepota se sastoji upravo u ovoj mladosti i u ovim nošnjama. Večeras sam uživala dok sam to gledala, ali čovjek faktor koji povezuje. Tamo nam sjedi načelnik. Pa načelniče, bez vas ne bi bilo ništa. Da nema vas, ne bi Damir mogao organizirati ovako lijepu manifestaciju. Da nema nas amatera, pa ne bi bilo ni moga Branka, koji je zapravo učinio da je sve što mi radimo na terenu objedinio u jednu lijepu hrvatsku međunarodnu priču, ljudskost, ljepota, običaja i tradicije. Branko, hvala ti što čuvaš, što radiš, što si dao sebe. I iako si u mirovini, Branko i ja smo otišli u mirovinu zajedno, ali ne damo se. Hrvatska televizija ne može bez Brankovih emisija, Branko. A jedan pljesak za Branka, pa lijepom našom. Branko živ i zdrav bi bio 100 godina. A onda Damira i mene ovako amateri, koji ja sam 40 godina utkala u svoju, amaterski rad. Ne znam koliko si ti, Damire. Malo manje. On je malo manje jer je mlađi. Gospodo, hvala vam. Njegujmo, čuvajmo običaj i tradiciju. Ali za kraj, pozdrav iz grada Belišća. Pozdrav od gospodina Dinka Burića, jednog prekrasnog čovjeka koji je omogućio da se družimo, koji nam isto stvara ovakve međunarodne susrete u smislu manifestacija i koji je omogućio mojima Bocanjevčanima, tako ih ja zovem, da dođu i evo po drugi puta ste tu, jel tako? Hvala vam, gospodo, na svemu. Lijep pozdrav iz Slavonije, iz Baranje i iz drage moje domovine Hrvatske. Čuvajte nam hrvatstvo i vjeru na ovim prostorima. Voli vas Janja, sve vas volim, do bola. Molim bez intimnosti na pozornicu. Šalimo se. Dečki, vi ste izrazili jednu želju, da imate zapravo želju da odsvirate nešto lijepo, jel tako?
Ajde, da čujemo. Ako je dobro, dobit će aplauz. Ako ne, rušimo pozornicu. Ajmo! I to je Slavonac napisao. Moje prezime. Ajmo svi zajedno. Kamen krši maslina, vino Ganga Neretva, sve dojna zemljata, moja Hercegovina. Kamen krši maslina, vino Ganga Neretva, sve to ima zemljata, moja Hercegovina. Sve to ima zemljata, moja Hercegovina. Ja vam sada moram reći, danas sam bio u kontaktu sa našim dragim Matom Bulićem. Mate se oporavlja, sve bolje je i poručio je da će vrlo brzo pridružiti nam se. I molim jedan veliki, veliki pljesak za našeg Matu Bulića. Blatničanina, nije ni to daleko odavde, tamo su isto fina vina, a gdje nisu, eto Mate se oporavlja i hvala dragom Bogu, vrlo brzo ćemo zajedno uživati i u njegovim nastupima. A mi ćemo sada zamoliti sve one koji nisu kupili tombolu, a imaju namjeru pomoći našem dragom domaćinu, Hrvatskom kulturno-umjetničkom društvu Sveti Marko Vionica, da kupe tombolu, ali mogu i sebe nagraditi. Ja sam vam pročitao. Vrlo su lijepe i vrijedne nagrade iz Godici, pa vas molim, kupite tombolu, kupite i nosače zvuka, kako one od našeg guslača, tako i od naših vukšićkih bećara, ali mi ćemo nastaviti lijepim pjesmama. Ja moram reći, imamo ovdje duo Prijatelji. Ja pitam tu, kažem, koliko ono, 37 godina, Branko? Ne 37, 40 godina. 20. kolovoza će biti 40 godina zajedno. Ja čestitam i zaista to je trebalo sve izdržati, ne posvadice, ne odsvirati krivu notu, jel tako? Da. Evo, gdje su, evo, mikrofon koji ćete, ima tu, bravo. Eto, jedan veliki, veliki pljesak za duo Prijatelji. Hvala. Hvala Branko. Svađamo se mi po danu, ali se po noći mirimo. Dobro večer, Vionico. Dobro večer, dragi gosti iz svih krajeva. Idemo zajedno jednu domaću, svi zajedno. Svi zajedno da se proveselimo večeras. Vodila me pjesma na sve strane svijeta, putovala sa mnom uvijek pjera sveta. Daleko u tuđem kraju, a mislima u zavičaju, domu mom jedino. Ako ima tako lijepo plavo more,
te ravnice zlatne i planinske gore. Nema mi na tuđoj grudi običaja moji ljudi, doma mog jedinog. Ajmo zajedno! Jednom kada život moje oči sklopi, kamenom me pokri, neretvom poškropi, uz križ mi napiši, večarina ova voljela je pjesmu i zemlju pradjedova. Jednom kada život moje oči sklopi, kamenom me pokri, neretvom poškropi, uz križ mi napiši, večarina ova voljela je pjesmu i zemlju pradjedova. Ej, da mi se vratit u vremena prošla, ne bi moja noga u tuđinu pošla, nego da me sunce grije tu gdje mi je najmilije, domu mom jedinom. Jednom kada život moje oči sklopi, kamenom me pokri, neretvom poškropi, uz križ mi napiši, večarina ova voljela je pjesmu i zemlju pradjedova. Jednom kada život moje oči sklopi, kamenom me pokri, neretvom poškropi, uz križ mi napiši, večarina ova voljela je pjesmu i zemlju pradjedova. Jednom kada život moje oči sklopi, kamenom me pokri, neretvom poškropi, uz križ mi napiši, večarina ova voljela je pjesmu i zemlju pradjedova. Hvala Vijenco, hvala. Evo jedna lijepa, lagana pjesmica za sve nas koji volimo svoje ognjište i volimo svoju zemlju. Još se sićam ka i sad priči didemo. Upamti zauvijek da u njima vireni nisu oni ka i mi. I tako dođe dan da mi čovjek dobro zna hoće uzet nju. Je ne damo, jer ona je dio nas i ostaćemo tu. Cijeli život živim tu, kao u nekom plavom snu. To je zemlja dide mog i oca mog, ja ostajem na jer ona je dio nas i
i ostaćemo tu. Cijeli život živim tu, kao u nekom plavom snu. To je zemlja dide mog i oca mog, ja ostajem na njoj. Cijeli život živim tu, kao u nekom plavom snu. To je zemlja dide mog i oca mog, ja ostajem na njoj. To je zemlja dide mog i oca mog, ja ostajem na njoj. Lijepo. Hvala najljepša. Hoćemo se malo razigrati. Domovino moja mila, volim svaku stopu tvoju. Ovdje nas je majka rodila, mene sestre, braću moju. Ovdje nas je majka rodila, mene sestre, braću moju. Kad pogledam sa menjika, u srcu mi sva milina. S jedne strane moja Bosna, s druge moja Hercegovina. Tu sam rođen i ostaću, tamo negdje ja sam stranac. A ovdje sam to što jesam, Hercegovac i Bosanac. A ovdje sam to što jesam, Hercegovac i Bosanac. Kad pogledam sa menjika, u srcu mi sva milina. S jedne strane moja Bosna, s druge moja Hercegovina. Opa! Na menjiku preci naši živjeli su od davnina. Tu će živjet djeca moja, a i djeca moga sina. Tu će živjet djeca moja, a i djeca moga sina. Kad pogledam sa menjika, u srcu mi sva milina. S jedne strane moja Bosna, s druge moja Hercegovina. S jedne strane moja Bosna, s druge moja Hercegovina.
sve sam imao, sve imao pa izgubio. Sad se kajem, ali kasno je, tvoje kose drugi miluje. A ti, da se vratiš ti, bar još jednom da te vidim, da me barem na tren zagrliš. A ja sve bi dao da mi dođeš i poljubiš, da mi zadnju želju ispuniš. Yeah. Otkad više nisi kraj mene, u mom srcu tuga stanuje. Boga molim da me pozove, šta će meni život bez tebe? A ti, da se vratiš ti, bar još jednom da te vidim, da me barem na tren zagrliš. A ja sve bi dao da mi dođeš i poljubiš, da mi zadnju želju ispuniš. Da mi zadnju želju ispuniš. Pa lijepo, dragi moji, vidim da su svi ko zapeta puška čekaju domaći ples. Pa evo sad ćemo nešto odraditi, naše domaće izvorno hercegovačku trusu. Ajmo folklor, ajmo svi oni koji vole, evo ima mjesta ispred, pa ćemo se malo zabaviti. Ajmo curice, ajmo dječaci. Op! Ajmo! Yeah. Bravo ekipa, bravo, bravo! Bravo! Hercegovci, gange zapivajte, zapivajte, trusu zaigrajte. Svud se čuju pisme od momaka i od divojaka. Ajmo Vijonica! Mali nam je sportski centar. Ajmo! Neka Bogu hvala. Pivam i ja, što drugo da radim, bačve punim, a vinom se sladim. Čuvaj rode, pisme od starina, ma drž se gange i bukare vina. Vijonica, bravo!
Jesen došla, ženidbe i sila, svaka cura udat bi se htila. Vrime prošlo, gange ispivane, pitaj čače mala, hoćeš poći za me. Što je moja naumila mala, u mene se mlada zagledala. Reci mala, hoćeš moja biti, na vinčanje ja ću te voditi. Bravo, Violica! Hercegovci, gange zapivajte, zapivajte, trusu zaigrajte. Čuvaj rode, pisme od starina, ma drž se gange i bukare vina.